Dobrodošli na naš drugi video, našu drugu besplatnu lekciju pod nazivom Kreiranje petogodišnje fantazije. Na početku postavljamo pitanje: koja je to osobina koja razlikuje uspješne od neuspješnih ljudi? U više od 300 istraživanja o svjetskim vođama posljednjih godina, jedna posebna osobina se ističe kod njih sviju. Jedna osobina koja im je zajednička i koja ih čini drugačijim od nas ostalih. To je osobina vizije. Vizija je ono što čini razliku između uspjeha i neuspjeha. Najvažnije otkriće iz psihologije u povijesti ljudske vrste je postat ćeš ono o čemu razmišljaš većinu svoga vremena. Uspješni ljudi misle na budućnost, gdje idu i što mogu napraviti da dođu do svoga cilja. Oni manje uspješni ili neuspješni razmišljaju o sadašnjosti, o problemima, o zadovoljstvima, o onome što imaju danas. Često se brinu i muče ih greške iz prošlosti, a to su stvari koje se ne mogu ispraviti. Ova osobina se naziva orijentacija prema budućnosti. Dobra vijest je ta da je to vještina. Orijentacija prema budućnosti nije nešto s čim se čovjek rađa. To je vještina koja se može naučiti. A ako su uspješni ljudi to uspjeli naučiti, to možemo i mi. Dakle, ključ uspjeha. Kad počneš razmišljati o budućnosti, počet ćeš razmišljati kao uspješni. Kad počneš razmišljati kao uspješni, počet ćeš raditi kao uspješni. Kad počneš raditi kao uspješni ljudi, i tvoji rezultati će biti slični onima koje oni danas imaju. Dr. Edward Benfield sa sveučilišta Harvard došao je nakon 40 godina istraživanja do zaključka da je dugoročna perspektiva ili orijentacija prema budućnosti najvažniji čimbenik ili ključ financijskog i osobnog uspjeha. Dakle, kako bi se mogli orijentirati prema dugoročnoj perspektivi, prvenstveno je moramo definirati. A definicija dugoročne perspektive je gledanje nekoliko godina u budućnost i donošenje odluka danas. Što dalje možete vidjeti u budućnost, to ćete bolje odluke danas donijeti. Na primjer, ako počnete štedjeti samo 100 kuna mjesečno od 20. do vaše 65. godine i ulažete to u konzervativni fond sa godišnjim prinosom od oko 10%, sa 65 godina ćete imati 1.118.000 kuna za mirovinu. Kad to vidite ovako, bilo tko može uštedjeti 100 kuna mjesečno, ali važno je imati dugoročnu perspektivu i biti u mogućnosti vidjeti toliko godina unaprijed. Većina ljudi će reći do 65. tko živ, tko mrtav i potrošiti 100 kuna na jednu turu pića. Ono što želimo postići u ovoj vježbi je pokušati zamisliti svoj idealan život. Kreiraj svoju petogodišnju fantaziju. Počni razmišljati kako će ti život izgledati 5 godina od danas, ako je savršen u svakom pogledu. A najveća pogreška koju možete napraviti u ovoj vježbi je vjerovanje u vlastitu ograničenost. U nekim poljima vjerujete da ste limitirani. Na neki način mislite da ne možete to napraviti. Postavljate sebi pitanja i sumnjate u svoje sposobnosti. Jesam li dovoljno inteligentan? Da li sam dovoljno sposoban? Da li imam dovoljno znanja? Imam li vremena, energije? Imam li dovoljno kreativnosti? Da li imam talenta? Na kraju često si postavljate da li sam toga vrijedan? Da li ja zaslužujem to o čemu maštam, to što želim? Jedino pitanje koje sebi morate postaviti je kako. Kako ću ja ostvariti ono što želim? Morate napraviti svoj životni plan. Plan, isto kao što radite vaš poslovni plan, isto kao što radite plan odlaska na more, plan izleta, plan trgovine, mora postojati životni plan. Bez plana podcjenjujemo svoje sposobnosti. Postavljamo male ciljeve ili ih uopće ne postavljamo, odnosno prodajemo se jeftino. Orijentiranost prema budućnosti i idealiziranje svoga života. Kombinirajući ova dva procesa, možeš neutralizirati negativna razmišljanja
i ograničenja koja su te sputavala u postavljanju ciljeva. Na trenutak zamisli da nemaš nikakve ograničenja, da imaš sve vrijeme, novce, talent, mogućnosti, osobine, prijatelje, veze i sve što je potrebno da možeš dostići bilo koji cilj koji si postaviš. Zamisli da nemaš nikakve ograničenja i da stvarno možeš postati osoba kakva želiš. Također, ovdje je korisna metoda takozvana blue sky thinking ili metoda plavog neba. Sve je otvoreno, nebo vam je granica, sve što zamislite, sve što poželite, možete to i zapisati unutar vježbe. Jer se kaže, sve što možete zamisliti i što možete zapisati, sigurno možete i ostvariti. Što vidite? Kako izgleda vaš život ako je svaki dio njega savršeno skrojen prema vašim željama? To što ste zamislili, pokušajte zapisati na papir. Vidite kako to funkcionira. Jer nešto čudesno se dogodi na putu od vašeg mozga do papira. Zapišite to što ste zamislili na papir i postavite sebi nekoliko pitanja. Prvo, što se trebalo dogoditi da sam postigao ovo što želim i gdje se nalazim sada? Dakle, govorimo o vašoj mašti, govorimo o vašim željama. Vraćamo se unazad. Dakle, zamislite se već u toj situaciji u kojoj jeste i postavite sebi pitanje što se trebalo dogoditi da sam ja došao u ovu situaciju. Držite tu želju u glavi i postavite sebi pitanje s početka. Od ovoga trenutka danas do onoga što želim postići u životu, što moram napraviti? Koji su to koraci i na koji način mogu postići to što želim? Ova metoda se zove kreativno odlučivanje. Postavite sebi nekakvu želju u obliku pitanja i pokušajte dati što više odgovora na to pitanje. Primjer, zamislio sam da zarađujem 200.000 kuna godišnje. Vraćam se u poziciju u kojoj jesam, radim evaluaciju svoga današnjeg života, odnosno svoje današnje dohotka, odnosno svoga današnjeg dohotka, odnosno svoje zarade, i postavljam sebi pitanje, što mogu učiniti da za godinu dana od danas zarađujem toliko novaca? Koji su koraci koje moram napraviti? Postavljam sebi pitanje kako zaraditi 200.000 kuna. U kreativnom odlučivanju morate dati 20 odgovora na to pitanje. Ti odgovori će na početku, prvih 5-6 će biti lako. Sljedećih 5-6 će biti teže. Nakon toga će biti sve teže i teže. Pišite bilo što. Možete pisati svakojake gluposti. Tipa, doće vanzemaljci će mi dati, naslijedit strica iz Kanade, nije važno. Ali ćete primijetiti, što više odgovora dajete, to ćete kreativniji biti. Na kraju, pogledajte listu od 20 datih odgovora. Zabilježite 3 ona koja vam se čine najrealnije. Ta 3 postavite ponovo kao pitanja i dajte još 20 odgovora na svaki od njih. Na kraju ćete dobiti rješenje. Kako zaraditi 200.000 kuna? Može biti 3 odgovora. Promijeniti posao, imati dodatan posao, povećati cijene ako ste privatni poduzetnik, povećati broj klijenata. Ako su to 3 odgovora koje ste dali, odaberite ta 3 i dajte ponovo odgovore na njih. Naći dodatni posao. Kako naći dodatni posao, odnosno s čim se dodatno ja još mogu baviti? Dajte ponovo 20 odgovora. Koji su vaši hobiji? Što volite? Što želite? Što bi radili čak i da vam nije plaćeno? Na koji način možete monetizirati svoje znanje, odnosno poznavanje nečega? Da li možete povećati cijenu svoje usluge? I tako dalje. Ispod ovoga videa se nalazi PDF koji vam daje glavne smjernice iskoristiti ove metode koje sam vam pokazao, a poseban akcenat je na kreativno razmišljanje, čak sam naveo nekoliko primjera koje možete iskoristiti u svom životu.
Na kraju, vrijeme za promjenu je danas, ne sutra. Upravo sada je najbolje vrijeme da započnete ostvarivanje svojih planova i svojih ciljeva. Da povećate svoju prodaju, počnete štedjeti, otplatite dugove, skinete suviše kilograme i da donesete odlučan plan akcije za sve što želite postići u životu. Zato vas pozivam da se priključite i da pratite naše besplatne lekcije ili, ako želite, da nas posjetite u Zagrebu na radionici koja će se održati 15.9. Više informacija možete naći na www.entrio.hr ili na www.msa-zagreb.hr. Hvala na vašem vremenu. Savjet. Mislite na papiru i najvažnije, svaki dan napravite nešto što će vas dovesti bliže ostvarenju vaših cilja. I ne zaboravite, na putu do ostvarenja cilja svaki dan ćete morati dokazivati predanost, disciplinu, izdržljivost i integritet. A svaki potez koji napravite se računa, jer vas vodi korak bliže ili korak dalje od ispunjenja vašeg cilja.